Dragi učenici i prijatelji osnovne škole Lotrščak, šaljem ovu poticajnu poruku u znak ohrabrenja da budete hrabri i veseli kao što već jeste na vašem putu. S puno truda, odricanja i uz Božju pomoć možete učiniti velike stvari. Postanite kao divovi. Za uspjeh je potrebna disciplina i posvećenost. Bez toga nikako ne ide. I želim vam svega srca da nađete neku stvar koju volite, da se njoj posvetite, da njoj posvetite cijeli život i da nikad ne odustanete bez obzira što neko drugi rekao. Kako mi je bilo teško, uvijek sam razmišljao da onaj gore vidi sve, svu moju patnju, sva moj trud i da će se on uvijek pobrinuti da bude kako treba biti. Uvijek obavi prvo ono što ti se najmanje sviđa. Znači, igru kad ostaviš za kraj, onda se igraš bezbrižno. A ako se prvo igraš znajući da te nešto teško čeka, onda ni ta igra nije bezbrižna. Htio bih vam reći da budete jako uporni, hrabri i odvažni u onome što radite. Da budete spremni za pomoć uvijek svojim prijateljima, svojima doma ili nekom u školskom dvorištu. Na taj način sigurno da ćete biti mali divovi i da ćete iz dana u dan rasti i biti sve bolji i bolji. I nemojte buljiti u ekran, nego buljite u nebo, za nebo ste stvoreni, samo nebo vam je granica. I ja se nadam da ćete jednog dana kroz ta mala uska vrata na koja nas Krist poziva proći ud gigas, kao divovi. Djeco, svijet treba ljude koji će robote učiti vrlinama. Zato radite na svojim vrlinama i mijenjajte svijet nabolje. Budite znatiželjni, hrabri i dobri. Učite, pitajte i pokušavajte ponovno, jer tako rastu veliki ljudi. Mi roboti možemo računati brzo, ali vi imate nešto posebno. Srce, savjest, prijateljstvo i ljubav. 2 savjeta koja mogu promijeniti tvoj život. Na početku svakog dana napravi znak križa, predaj dragom Bogu svoj dan i napravi svoj krevet. A na kraju dana ostavi mobitel sa strane. U 10 minuta zajedno s dragim Bogom prođi svoj dan. Pronađi jednu lijepu stvar na koju ćeš mu zahvaliti i jednu lošu stvar za koju ćeš ga pitati da ti oprosti. I vjeruj mi, iz dana u dan ćeš postajati sve bolji muškarac i sve bolji vjernik. Zapamtite, sa trudom, marljivošću i zalaganjem uvijek ćete doći do uspjeha. Uživajte u svakom danu vašeg djetinjstva, sanjajte i uz Božju pomoć živite svoje snove. Budite hrabri, puni vjere, svima veliki pozdrav i najljepše želje. Sin učenicima i učiteljima osnovne škole Lotrščak. Grupa Dalmatino od srca čestita 10. godišnjicu. Sve najbolje. Bog.